Dobrodošli poštovani, počinju vijesti. Sjednicu Skupštine Osječko-baranjske županije obilježila su uz ostalo zanimljiva vijećnička pitanja. Tako je na temelju njih govora bilo i o gradnji nove zgrade prve gimnazije. S projektom je sve u redu, radovi počinju, rečeno je iza nove godine, a rebalansom proračuna sredstva su na toj stavci smanjena ne zbog problema, nego zato jer se znatan dio uspio osigurati kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Nadalje, kako se moglo čuti, uskoro počinje izrada projektne dokumentacije za obnovu i revitalizaciju stare ljevaonice Olta na području od 5,5 hektara, bit će uz ostalo izgrađeni prvi regionalni sportski inkubator. Hoće li županija prema planu biti u cijelosti razminirana do 2023. bilo je jedno od pitanja, s obzirom kako je i do sada aktivnost financirana vladinim ti sredstvima EU fondova, ne očekuje se prolongiranje, već razminiranje preostalih 13 kvadratnih kilometara minski sumnjivih površina u tom roku. Budući da nedostaje domaće kvalificiranog obrtničkog i industrijskog kadra, a sve više strane radne snage, vijećnici s područja Valpovštine predložili su osnivanje industrijske škole. Županijski upravni odjel za obrazovanje dobit će prema nalogu župana Ivana Anušića obvezu da se angažira oko ove problematike. Postojeći spojeni vrelovod od termoelektrane Toplane Osijek do Toplane Pogona Osijek duljine 4,4 km i promjera 550 mm položen je 87. Zbog starosti smanjene su sigurnost i pouzdanost opskrbe kupaca toplinske energije, kao i mogućnost razvoja učinkovitosti centralnog toplinskog sustava Osijeka. Stoga se krenulo u izmjenu postojećeg vrelovoda. Projekt vrijedan 80 milijuna kuna, EU sufinancira s 46 milijuna. Time će 11,5 tisuća osječkih kućanstava te 10 poslovnih subjekata dobiti pouzdaniju opskrbu, a manje gubitaka toplinske i potrošnje električne energije. Stvorit će se i pretpostavka za novo širenje i razvoj centralnog toplinskog sustava Osijeka. Projekt je počeo, a završit će 2023. godine. Bitno je napomenuti da će se radovi odvijati tako da niti građani niti poduzetnici neće imati prekida u opskrbi energijom. U zadnjih godinu dana u Osijeku je evidentiran 641 prekršaj nepropisnog parkiranja. Problematičnih slučajeva bilo je 50 u kojima su vozila zatečena na vatrogasnim pristupima. Stoga su Osječka javno vatrogasna postrojba i policijska uprava Osječko-baranjska pokrenula akciju pod nazivom "Vozači oprez, oslobodite vatrogasne pristupe". Grad Osijek je u provedenoj studiji prepoznao 194 problematična mjesta, što zbog vozila koja blokiraju prilaz, tako i zbog komunalno-infrastrukturnih prepreka. Kao kritične lokacije označeni su Sjenjak, Vijenac Ivana Meštrovića te šetalište kardinala Franje Šepera. Iz policije su podsjetili kako je kazna za prekršaj nepropisnog parkiranja 300 kuna uz mogućnost premještanja vozila, no od kazne puno gore može biti saznanje da ste svojim ponašanjem ugrozili nečiji život ili imovinu. U Županijskoj ulici u Osijeku otvoren je društveni atelje. Prostor namijenjen svim građanima koji će u njemu imati priliku učiti, izmjenjivati iskustva, ali i mišljenja, a sve s ciljem stvaranja otvorenijeg i tolerantnijeg društva. Društvenim ateljeom upravljat će The Collective, organizacija za društveni razvoj, a opremanje gradskog prostora realizirano je u okviru znatno većeg europskog projekta vrijednog 400 tisuća eura. Prostor će najčešće biti otvoren dvokratno, a o događanjima u društvenom ateljeu svi zainteresirani građani moći će se upoznati preko društvenih mreža. Jedna od prvih tema trebala bi biti polarizacija društva uslijed globalne pandemije, a kako poručuju iz The Collective-a, usvojeni obrasci tolerantnog ponašanja pratit će pojedinca kroz cijeli život. Još o vremenu, sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme, u drugom dijelu dana ponegdje sa sunčanim razdobljima. Vjerojatnost za kišu za cijelu zemlju postoji, posebno tijekom prije podneva, pa i u Slavoniji, sve to uz umjeren jugoistočni vjetar. U tim uvjetima i temperatura u blagom rastu, jutarnja 4, dnevna do 7 Celzijevih stupnjeva. U vijestima toliko, budite s nama i u Dnevniku 18. Do tada, ugodan nastavak popodneva.